vrijeme za dnevnik Osječke televizije, a večeras se izdvaja. Konačno rješavanje problema nedovoljnog broja ortodonata na području Slavonije. Za zdravije zube svoje djece Slavonci će putovati u Zagreb. Tek 5% turista u Hrvatskoj odabire kontinentalni dio Lijepe naše. Stručnjaci upozoravaju, selektivni oblici turizma prilika su za razvoj turizma u regiji. Svaki drugi redoviti student Osječkog sveučilišta radi. Najmanje 500 osječkih studenata ovo će ljeto na Jadranu raditi. Slavonci koji trebaju uslugu ortodonta u buduće se mogu javiti i u 5 zagrebačkih ordinacija, za što će im biti potrebna samo uputnica njihovog liječnika dentalne medicine. Naime, zbog nedovoljnog broja ortodonata u Slavoniji, HZZO je odlučio na taj način ublažiti problem, dok se slavonski ortodonti koji su na specijalizaciji ne vrate na radno mjesto. Nije nevažna niti činjenica da će se pacijentima koji budu koristili uslugu ortodonata u Zagrebu refundirati i putni trošak. Problem nedovoljnog broja ortodonata u Slavoniji, zbog kojeg je većina roditelja tražila usluge čak u susjednim zemljama, a manjina imućnih koristila skupe privatne ortodonske tretmane, postupno se rješava. Nakon što je problem dignut na razinu ministarstva, odnosno HZZO-a, ovih je danas stigla vijest kako je 5 zagrebačkih ortodonata dodijeljeno pacijentima iz Slavonije. Dakle, određeno je 5 ortodonskih ordinacija sa područja Zagreba koje će primati pacijente sa našeg područja, tako da se pacijenti mogu slobodno vratiti na tih 5 ordinacija. Normalno tu idu redovno sa uputnicom od svog doktora dentalne medicine i bit će im pokriveni putni troškovi. Putni trošak refundirat će se u visini karte za vlak. Dakle, odabranih 5 ordinacija u Zagrebu dužno je primati pacijente iz Slavonije i nema potrebe za panikom da se neće biti primljen. Očekuje se da će privremeno rješenje biti dobro prihvaćeno, a ni pregledi te vrste nisu tako česti. S obzirom da ortodonska terapija traje nekad godinu do dvije, ne nekad u principu i traje godinu do dvije dana, s obzirom da su to kontrole ortodonske uglavnom su na nekih mjesec i pol do dva, znači ipak i taj sam odlazak u Zagreb neće biti prečešće, ipak naši ljudi sad će imati priliku riješiti svoj problem. A istovremeno se planira nedostatak ortodonata dodatno ublažiti. Mi u Domu zdravlja i dalje radimo u suradnji sa HZZO-om da bismo ugovorili još jedan do dva takozvana tima bez nositelja koji bismo imali stacionirane ovdje u Osijeku, gdje bi nam dolazili vanjski ortodonti odrađivati posao, da isto nekako pređemo to razdoblje. Sve će to potrajati dok se 2 specijalizantice za godinu i pol ne vrate sa specijalizacije iz ortodoncije. No dugoročno stižu još bolja vremena za Slavoniju jer su u proceduri još 4 nova specijalizanta. Do tada će se zaboraviti na sadašnji kaos i krezubu smjenu onih koji bi trebali brinuti o lijepim zubima. Tek 5% turista u Hrvatskoj odlučuje se za kontinentalni dio Lijepe naše. U Osijeku je održana konferencija na temu selektivni oblici turizma prilika za razvoj turizma u regiji u okviru projekta prekogranične suradnje Mađarske i Hrvatske, a zaključeno je kako samo specijaliziranost ponude usluga može popraviti ovakvo nezavidno stanje u ovoj grani gospodarstva. Razmjena iskustva između mađarskih i hrvatskih turističkih djelatnika bila je odlična prilika za podsjećanje na do sada ostvarene rezultate u turizmu na području Baranje. Po pitanju vinskih cesta, biciklističkih staza, mnogi ljudi su uložili u privatni smještaj, u ugostiteljske usluge, znači u različite malu turističku infrastrukturu. Mnoge gradove i općine su također investirali u malu turističku infrastrukturu, znači cijela razina turizma je podignuta na neku višu razinu, međutim još puno tu ima posla. Posla ima puno, a brojke i omjeri zastupljenosti kontinentalnog i obalnog turizma su jednostavno zastrašujući. Bolje tu ne spominjem, to je otprilike 5:95%, nažalost je to tako. Tijekom nedavnog posjeta Baranji, resorni ministar imao je dijametralno suprotno viđenje stanja u kontinentalnom turizmu. Nažalost, pomalo zapostavljena Baranja što se tiče potencijala koje bi mogla imati u turističkom smislu, posebice u odnosu na Kopački rit, ponudu vina i sve ostalo što nudi ovo područje. Smatram da Baranja nije zapostavljena. Smatram isto tako da istina je. Činjenica je da je jako teško uspostaviti turistički proizvod ovdje. Uzroci ovakvim turističkim rezultatima su prilično jednostavni. Kad vi možete za 2 do 3 mjeseca ozbiljnijeg posla dovoljno zaraditi da ostatak godine možete uživati, zašto bi se neko mučio i cijelu godinu radio u turizmu, kao što recimo rade i ljudi i u Austriji, u Češkoj, u Mađarskoj i slično, a zapravo ni neka rješenja nisu bila takva da bi u biti stimulirala ta razvoj na kontinentu.
Budućnost turizma na kontinentu je specijaliziranost ponude i usluga, konkretno eno i gastroturizma, biciklizma, iskorištavanje kapaciteta Kopačkog rita, ali i urbane manifestacije, poput dobro poznatog i uspješnog Pannonian Challenge-a. Poduzetništvo je ono što najviše u ovoj državi fali, da poduzetnici rade, da se njima otvara slobodan prostor i da imaju mogućnosti boljega rada. Jedan dio spomenutih poduzetnika svakako su i hotelijeri koji su zadovoljni brojem gostiju. Međutim, cijena noćenja pada, znači samom krizom i cijena noćenja pada. Međutim, ja smatram da svaka konferencija, svaka tribina, svaki događaj u gradu, ne znam, aerodrom, letovi jeftini iz Londona, sve doprinosi broju turista i mogućoj perspektivi u smislu boljitka. Boljitak očekuju, a na njegovom postizanju i rade u Osječkoj gradskoj upravi. U onom sportskom smislu trudimo se stvoriti sadržaje kako bismo možda taj segment turista privukli malo više u grad, stvoriti njima nekakve uvjete, ali vjerujem da je prijestolnica kulture, Europska prijestolnica kulture za koju se kandidiramo, jedna vrlo važna stvar upravo u području kulturnog turizma, nešto što bi trebalo u godinama koje slijede, ako uspijemo u svom naumu, privući velike količine turista. Drugi gradovi koji su to uspješno odradili pokazuju da to doista je tako. Uspješnijom suradnjom svih sudionika ove konferencije, nadamo se da će se 5%-tni udjel kontinentalnog turizma u budućoj perspektivi barem udvostručiti. U gradu heroju održana je 9. po redu Vukovarska konferencija pod sloganom Obnova povjerenja, uvjet prosperiteta Vukovara. Cilj ovih konferencija je razvijanje dijaloga u zajednici kako bi se podigla razina življenja i suživota koji je vukovarska svakodnevica. No kako se moglo čuti, na tom polju u Vukovaru ima još dosta posla. Kako se moglo čuti, još uvijek u Vukovaru vlada polariziranost, posebno između Hrvata i Srba. Ljudi se jedni drugih boje ili se zamjeraju i bijesni su. A upravo je bijes jedna od najčešćih emocija koju u sebi nose Vukovarci, pokazuju istraživanja. Stoga su predavači u svojim izlaganjima upozorili da gnjev šteti onom tko ga osjeća jer se luči hormon stresa, a ne onome na koga je usmjeren. Taj gnjev je sasvim ne samo razumljiv, nego i opravdan. I ta mržnja koji potječe iz rata je isto opravdana. Ali što ste malo prije jako dobro rekli, ljudi koji mrze i koji osjećaju gnjev su velike žrtve, zato što svaka od tih destruktivnih emocija proizvodi u organizmu loše, odnosno, da kažem običnim jezikom, otrovne kemikalije, hormone stresa koji uništavaju zdravlje. Tako gledano, ona izlizana krilatica da je dobro oprostiti ima sasvim drukčije značenje, jer su učinci takvog stava i medicinski mjerljivi. Druga najčešća emocija među Vukovarcima je nepovjerenje. Ko kome ne vjeruje u Vukovaru? Pa ljudi koji su pogođeni ratnim djelovanjem, a veliki broj Vukovaraca je pogođen upravo kroz tu bližu prošlost, da naravno da uslijed svojih gubitaka osjetili su stvorio se jedan oblik nepovjerenja. I naprosto na tom području treba vrlo lagano ići, vrlo polako i svakome dati prostor da progovori ono što osjeća. Vukovarci na ovakva predavanja o suživotu, pomirenju i povjerenju dobro reagiraju, kažu. Osjećaju da na tim pitanjima treba aktivno raditi. Pokazuju to i odazivom na ovakve radionice. Ono što nam je jako drago da doista svi skupa, svi građani, bez obzira na dob, na nekakvu pripadnost, bilo političku, vjersku, nacionalnu, sudjeluju upravo u ovom dijalogu. Na ovim konferencijama teži se stvaranju povjerenja tamo gdje je nit prerezana, a sve kreće od razgovora na čemu se gradi povjerenje. Na Vukovarskoj konferenciji govorilo se i o medijima koji bi mogli biti karika koja povezuje, ali to, misli sugovornica Vilović, nisu. Čini mi se da ovdje kad se izvještava postoje samo skandali, postoje samo određena imena, postoje dvije stranke, žrtve, a zapravo pravi život promiče i uopće se ne prikazuje, tako da mislim da smo mi svi zakinuti za određene informacije i naprosto čini mi se da mediji ne sudjeluju u obnovi povjerenja kako bi trebali. Ja ne kažem da mediji trebaju izbjegavati istinu, ali upravo bi trebali kazati doista što se događa na jedan uravnotežen način. Svatko je dakle dobio preporuke za sebe na ovoj Vukovarskoj konferenciji. Ostaje ih dakle primijeniti.
Oko 6000 redovitih studenata sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera, to je polovina svih koji na to imaju pravo, tijekom prošle godine obavljalo je neki od ponuđenih poslova posredstvom studentskog servisa Studentskog centra Osijek. Na sličnoj brojčanoj razini kreću se i svi ovogodišnji pokazatelji. Procjenjuje se kako će ovo ljeto na Jadranu raditi više od 500 osječkih studenata, što je oko četvrtine ukupnog broja koji će pronaći posao i dodatnu zaradu tijekom ljetnih mjeseci. Mogućnost korištenja usluga studentskog centra ima oko 12.000 redovitih studenata osječkog, ali to pravo imaju i svi redoviti studenti ostalih sveučilišta u Hrvatskoj. Oko polovina osječkih redovitih studenata koristilo je tijekom prošle godine mogućnost dodatnog poboljšanja standarda obavljanjem barem jednog od gotovo 35.000 obavljenih poslova posredstvom studentskog servisa. Prošle kalendarske godine radilo je gotovo 6.000 studenata, redovitih studenata našeg sveučilišta, što će reći da je gotovo svaki drugi student koji ima prava na rad, odnosno koji ta prava može ostvariti u sklopu djelovanja studentskog centra, pravo na rad, pravo na smještaj i pravo na rad, da je gotovo svaki drugi student radio te poslove. Ono što osjećamo ove godine da kumulativno nije došlo do povećanja obima posla, ali se pojavljuje sve veći broj studenata, što će reći da veći broj studenata odrađuje otprilike iste poslove. Završetkom akademske godine i dolaskom ljeta posebno popularni postaju poslovi tijekom turističke sezone na Jadranu. Osječki studentski servis već je nekoliko prethodnih mjeseci obavljao pregovore s turističko-ugostiteljskim tvrtkama i operaterima. Ti studentski poslovi najčešće su u oblasti ugostiteljstva, gdje se od studenata ne traži formalno obrazovanje, već prije svega neke vještine, spretnosti i prije svega izražena želja i volja za radom. Nije problem pronaći takvu studentsku populaciju i ono što imamo, odnosno iskustva iz dugogodišnjeg rada, je da se ti poslovi uglavnom dobro i odrade, na zadovoljstvo i poslodavca, ali i studenta. U osječkom servisu pri pregovorima vode posebnu brigu da poslodavci uz adekvatnu zaradu za obavljene poslove na Jadranu studentima osiguraju i najmanje jedan topli, ako ne i sva tri dnevna obroka, te ujedno riješe pitanje smještaja. Računamo da je ove godine do sada dogovoreno već oko 500 tih pojedinačnih odlazaka, odnosno oko 500 studenata da će tijekom ove turističke sezone raditi vezano za turističku sezonu. Ta brojka vjerojatno će biti još i veća, kaže Milinović, jer studentsku radnu snagu znaju tražiti tvrtke registrirane na kontinentu, iako se njihovi konkretni poslovi obavljaju na primorskim destinacijama. Kolanje informacija o ponudi i preuzimanju poslova u sve većoj se mjeri obavlja elektronskim putem. Omogućili studentima brži dotok informacija, ne samo u objavi oglasa, već u bilo svih zbivanja koji su njima zanimljivi, koji su vezani za studentski centar. I istaknuo bi našu Facebook stranicu koja ima preko 7000 posjetitelja, dakle što je i dakle otvara i mogućnost da svaki oglas koji oglasimo da je isti toliki broj studenata i vidi taj oglas. Stoga na vrlo brz način rješavamo svaku potrebu za zapošljavanjem studenata. Sve se informacije dakle mogu dobiti i glavnina posla odraditi putem Facebook profila ili web stranice Stuca www.stucos.unios.hr. Sve je spremno za 11. po redu Urban Festival Osijek. Ove godine na festivalu će nastupiti 20 mladih neafirmiranih rock bendova iz Hrvatske, Slovenije, Švedske, Bugarske, Mađarske te Bosne i Hercegovine. Izabrano je 20 najboljih sastava, a zanimanje je bilo iznimno veliko te je prijavljeno više od 150 bendova. UFO se održava u dvorištu Vege, a ulaz na sva 4 dana i posjet svim koncertima je besplatan. Urban Fest Osijek već više od 10 godina dokazuje kako ovakvi festivali imaju svoju publiku, pa organizatori svake godine pripremaju nešto novo s višim standardom finalizacije. Od sutra, od 18. lipnja, kreće 11. izdanje Urban Festa Osijek. Ja to volim reći, idemo prema punoljetnosti. Opet i ove godine u dvorištu Vege u Tvrđi očekuje nas puno dobre glazbe, puno bendova. Ja pozivam sve da nam se od sutra pridruže u dvorištu Vege. A u dvorištu Vege tražit će se mjesto više, jednako kao što je veliki interes bio i među bendovima za svirku na Urban Festu. Naime, prijavilo se njih čak 150. Ove godine izabrali smo njih čak 20, to su najbolji bendovi koji su svoje prijave poslali Urban Festu u Osijek. Evo, zadovoljstvo mi je najaviti bendove iz cijele Hrvatske, ali iz Bosne i Hercegovine, Slovenije, Mađarske, Švedske, Bugarske. Svi nam oni dolaze i ova 4 dana uveseljavat će osječku publiku.
Uz demo bendove osječka će publika moći prvi dan vidjeti i Psihomodo Pop, a pripremljena je i nogometna priča. Nakon toga nas čeka gledanje utakmice na najvećem videozidu u gradu, Hrvatska Kamerun. Nakon toga 19. imamo nastup osječkog headlinera, zadovoljstvo mi najaviti gužu u 16. i Cold Snap. Primit ćemo se vrhuncu, petak čekaju nas Brkovi, a UFO završavamo sa hladnim pivom u subotu. Potporu 11. izdanju Urban Festa u Osijeku dao je i grad Osijek. Ključ je ta riječ tradicionalno, dakle nešto što se mora nastaviti, što se treba razvijati, a mi smo ovdje da stvorimo uvjete da se to doista tako i dogodi. Dakle, jako nam je drago da su ovogodišnji programi besplatni za naše sugrađane, samim time i nama nije bilo teško donijeti odluku da prostor u kojem će se odvijati ustupimo dakle, organizatorima kako bi evo, svi imali priliku i gledati utakmicu i pratiti koncerte, dakle uživati u sadržajima koji su nam UFO-vci ove godine pripremili. Gužva u 16. jedan je od glavnih bendova na 11. UFO-u. Čast mi je svirati na ovom festivalu i htio bi naglasiti da ove godine je izuzetno kvalitetan line-up i dođite što većem broju. A publike ne bi trebalo manjkati jer ulazi na sve koncerte, pa i gledanje utakmice na platnu veličine 70 četvornih metara besplatan. Mladi članovi Osječke Slavonije Žito osvojili su ukupno 9 medalja na atletskom prvenstvu Hrvatske za mlađe juniore i juniorke održanom u Rijeci. Atletičarke i atletičari Slavonije Žito osvojili su jednu zlatnu, 3 srebrne i 5 brončanih medalja. Davor Kuna obranio je prošlogodišnji naslov prvaka Hrvatske za mlađe juniore, bacivši koplje 59,48 metara. Osječanka Sara Aščić također nastavlja svoj niz osvajanja medalja u skoku u vis. Na ovom natjecanju bila druga s preskočenih 166 cm. Osječka štafeta u sastavu Boris Šreng, Dino Kalkan, Goran Marković i Ivan Ivezić bila je u Rijeci 2 puta srebrna, na 4x100, te u disciplini 100, 200, 300 i 400 metara. Sutra će u unutrašnjosti biti pretežno do posve oblačno uz povremenu kišu, pljuskove i grmljavinu. Na sjeveru zemlje očekuju se i sunčana razdoblja. U unutrašnjosti će puhati slab do umjeren vjetar, većinom sjevernih smjerova, samo će u Slavoniji u prvom dijelu dana prolazno biti južnjaka. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od 10 do 16, a najviše dnevne temperature između 21 i 25 Celzijevih stupnjeva. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Ugodan vam ostatak večera.